cijenjeni uzvanici, drage Zagrepčanke, dragi Zagrepčani, drage Našičanke, dragi Našičani, dobar vam dan, dobrodošli u ovaj preljepi atrij Klovićevih dvora, dobrodošli na posebni koncert, na koncert posvećen prvoj hrvatskoj skladateljici Dori Pejačević, ali jednako tako i u sklopu projekta Umjetnost Slavonskog plemstva. Gore smo bili i gledali taj slikarski, kiparski dio, a ovdje ćemo imati tek maleni uvid i u glazbenu tradiciju koju nam je ostavila Dora Pejačević, a prije svega jedan veliki, veliki pljesak za tamburaški orkestar Dora Pejačević, jedan veliki, veliki pljesak za ponajbolje tamburaše u Lijepoj našoj posljednjih 30 godina. Nešto više o njima kasnije reći, istina mi je drago da je danas s nama i novi gradonačelnik grada Našica, gospodin Krešimir Kašuba, jedan pljesak i za njega, dobrodošli. Ponosan je on na ove tamburaše. Zatim pozdravio bih i prijatelja Našica, eto, mog Slavonca, malo je zapadnije od Našica, gospodin Zdravko Šljivac, jedan veliki pljesak za maestro Šljivca, koji je dao veliki obol i tamburaškoj gardiji osim ostaloga. Posebno mi je drago da je s nama i gospodin Nazif Džaferi iz Veleposlanstva Republike Sjeverna Makedonija. I svi vi koji ste došli podijeliti radost lijepe glazbe u ovaj predivni prostor, mi privilegirani, zahvaljujući našoj Silviji i Dočevnjaku, jedan veliki, veliki pljesak za našu Silviju. Prošetali smo tim likovnim blagom gore u Klovićevim dvorima, upoznali se zaista sa malenim dio iz prebogate riznice, jer svo to plemstvo i naručivalo, ali je i nadahnjivalo likovne umjetnike i zaista je bio jedan sat povijesti gore, hvala ti Silvija, a sada će biti sat glazbene umjetnosti, jer Dora Pejačević sasvim sigurno bila je velika, velika umjetnica, a sve ovo i tamburašku glazbu u Našicama možemo zahvaliti obitelji Kopri. Jedan veliki, veliki pljesak za Danijela i Marinu, koji su uložili puno, puno truda, slobodnog vremena, ali i ponajviše ljubavi da bi od ovih djevojaka i mladića stvorili vrhunske glazbenike. A evo male slučajnosti. 1997. upravo ovdje u Klovićevim dvorima primili su za svoj dugogodišnji rad i nagradu je tako Ivan Filipović, pa čestitamo, to je veliko priznanje kada je njegovanje, obrazovanje, je tako kultura u pitanju, onda sasvim sigurno najveće hrvatsko priznanje. A što o njima reći? Pobjedili gdje god su došli. Bilo na međunarodnim glazbenim festivalima, bilo na državnim prvenstvima, osvjetlali su obraz Hrvatske, ali ne samo obraz Hrvatske, nego i Našica u Barceloni gdje su s ponosom bili, zatim u Trondheimu i u Cirihu. Eto, bilo je to na međunarodnim tamburaškim festivalima. Surađivali su sa zapaženim hrvatskim glazbenim umjetnicima. Krenut ćemo od profesorice Lidije Horvat-Dunjko, zatim Katja Markotić, vidim nju tamo, ona se smatra već Našičankom, iako je Osječanka, Daniela Pintarić, molim ja, veliki pljesak, zatim Goran Karan je ostao oduševljen suradnjom sa orkestrom i zapravo se tu zaljubio u tamburašku glazbu i svaka mu čast, znao je s kim će surađivati i s kim će raditi. A ne znam da li još trebamo nešto reći, jesam li zaboravio, ali jeste li dobili svi programe ove svoje? Jeste? Hoćemo li onda krenuti? Jedino nam Dejan fali ovdje. Evo ga dolazi, ko je rekao još jedan zanimljiv govornik, ali dok se on pripremi, ja bih zamolio sada da nas pozdravi sve daleko ponosni gradonačelnik grada Našica, gospodin Trešenir Kašula. Trešenire, izvolite. Hvala lijepa, gospodine Branko. naš počasni građanin grada Našica, znate to svi. Evo danas je ponosno ovdje stajati kao Našičan, vidjeti vas koji ste došli i pozdraviti vas u ime grada Našica, pozdraviti posebno i naše višestruke državne prvake, naše tamburaše, pozdraviti vas u ime grada kulture, u ime grada naše Dore Pejačević, prve hrvatske i druge europske skladateljice, i pozdraviti vas prije svega u ime grada dobrih ljudi. Zahvaljujem se posebno ravnateljici Silviji, ravnateljici Marini i želim vam svima svako dobro. Hvala lijepa. Hvala lijepa, evo Dejane, izvoli, stani ovdje gdje ti je mjesto. Dobitnik 7 Oskara znanja i jedne velike nagrade, velikog priznanja, županijske nagrade Osječko-baranjske županije, Dejan Kopri i tamburaški orkestar. inspirirala brojne umjetnike da upravo na potki njezinog života skladaju i neka dijela. Adalbert Marković je napisao Mir u sjeni bora, ali nije ona inspirirala samo glazbenike, nego i naše literate, pjesnike. Naš Slavonac Anto Gardaš u svojoj zbirci pjesama posvetio je ove stihove našoj Kontesi Dori. Zapis na brezovoj kori. Dori Pejačeviću spomen. U mirisu cvijeća, u tišini breza, kao bijeli viljan upjeni od zlata, živjela je opje našička princeza, obasjana maštom i svjetlom sonata. I pošla je stazom do zvijezda, do sunca, u snu kratkom što se samo jednom sniva, kao slab što pada s visokog vrhunca i što padajući sve sjajniji biva. U šapatu vjetra, u šumoru breza, svijaju se nježno dvije bijele ruke, dok sasvim polako slavonska princeza prelazi u glazbu, u svjetlost i zvuke. Kao sjajna zvijezda što najljepše sija, dok u ponor davni sa visina pada, u čarobnom svijetu svojih simfonija živjela je naglo i umrla mlada. Ovu tužnu priču o Kontesi Dori nosio je vjetarni slavonske ravni i ostade zapis na brezovoj kori kao vječni spomen, kao spomen davni. Zaista lijepo hvala Gardašu na ovim predivnim stihovima. Dejane, izvoli za ušli mjesto, a sada ćemo pozvati da ti se pridruži Petra Sušić na violini. Jedno od najprepoznatljivijih Dorinih dijela, to je kanconeta, pa uživajmo, što ćemo drugo reći. suradnicu, ali i više od suradnice tamburaškog orkestra. Evo molim jedan veliki, veliki pljesak. Ona je inače i kuma osnovne glazbene škole Kontesa Dora. Puno je radila i surađivala, spominjani već gospodin Zdravko Šljivac je autor sljedeće skladbe koju potpisuje zajedno sa Singišom Leopoldom, Slavonija moja, pjesmo me probudi. Jel tako ide, Zdravko? A ko će nas drugi probuditi nego tamburaški orkestar Dora Pejačević i Danijela Pintarić, naša poznata sopranistica. Pozdrav svima, ja bih kratko iskoristio samo priliku da vas sve pozdravim i zahvalim i organizatorima. Prije svega jeste nas pozvali ovdje. Ja nisam siguran da ste svjesni koliko nama zapravo znači što mi napokon negdje imamo koncert. Ova ekipa se mjesec i po dana pripremala za ovaj projekt i u zadnjih godinu i po dana nikad nisu svirali skupa, a imamo i ove male koji su mi tamo mali, ajde ustanite da vas vidite. Ima je ovo drugi koncert u životu Slavonskog plemstva. Tako da uz sve smjene generacije koje imamo svaku godinu i sve superlative koje smo čuli večeras, oni su borci i žele svirati i još jedan put vam hvala. Posebnu čast i zadovoljstvo da čujemo muziciranje na Dorinom glasoviru. Slušali smo gore Evu Kirchmajer-Bilić koja nam je bila izvela Impromptiv broj 9, Dora Pejačević, zatim meditacija Dora Pejačević, violina Petra Sušić, za glasavirom gospođa Eva Kirchmajer-Bilić, a čuli smo gore i jednu praizvedbu, evo svaka čast za ovu prigodu, nije ovo mali koncert, potrudio se naš domaćin Daniel Kopri, jedan veliki pljesak za Daniela, meditacija, praizvedba za današnju prigodu, kad inače svirao Ivan Krajačić, čućemo ga i kasnije malo, za klavirom je bila Sanja Vazdar. A evo još jedna skladba našeg domaćina Daniela Koprija, Živjeti ljubav. To žive upravo ovi moji dragi tamburaši iz Našica, za klavirom Hana Knežević, Živjeti ljubav. Tamburaško društvo Dora Pejačević iz Našica. Dakle, malo smo odlutali u izvorima filmove iz kojih smo čuli vrlo efektno obrađenu glazbu. Posljednji projekt, čini mi se, glazbene škole Kontesa Dora, jednako tako i tamburaškog orkestra, bilo je prikupljanje sredstava za obnovu znamenitog glasovira Steinway and Sons, kojeg su obitelj Pejačević darovali našoj glazbenoj školi Kontesa Dora. A po čemu je zanimljiv taj glasovir ili ti klavir? Po tome što je na njemu muzicirao Artur Rubinstein na svojoj turneji po Europi. Pa pomozimo im, evo, gradonačelniče, hoćemo pomoći malo da se što prije to rekonstruira, da dođe u funkciju onako, da zazvuči onako kako treba. A za još jednu praizvedbu danas ovdje u atriju Klovićevih dvora pobrinuo se naš Daniel Kopri, a pjesma kaže Zbilja ili san. Zaista, nakon više od godinu dana nenastupanja, ovo izgleda kao jedan lijepi san, ovaj nastup tamburaškog orkestra. Pozivamo i Ivana Krajačića i Hanu Knežević. Ivan Krajačić klarinet i Hana Knežević glasovi za praizvedbu skladbe Zbilja ili san. Mali tamburaški bijenale. Svaka čast Daniel. Zaista, ne znam je li zbilja ili san, ali je zaista lijepo i hvala lijepa da ćemo ovaj koncert u atriju Klovićevih dvora pamtiti po trima praizvedbama, da je tambura kao najrasprostranjenije naše glazbalo zaista instrument velikih mogućnosti i primjene u gotovo svim žanrovima i večeras ćemo se u to uvjeriti, pa sada ćemo čuti kako jedna rock izvedba izgleda u tamburaškoj obradi, ali uz pomoć klavira, gdje će biti Dejan ovoga puta, a kad su Beatlesi u pitanju, ti si malo kasnije rođena, malo, da, ali evo, gospodin Zdravko Šljivac i ja smo uživali i pogotovo u ovoj pjesmi Let It Be. Danijela Pintarić. Myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be. Let it be. And when the broken-hearted people living in a world of grief, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. bravo Danijela, bravo tamburašice i tamburaši, bravo Dejane. Ja moram ovako pod sam kraj ovog druženja pozvati vas da nastavimo druženje, ako ništa drugo na Antunovo. Eto, Kirvaj nam se približava 13. lipnja, dođite u Našice, uživajte. Srećko, hoće li biti šta da pitamo direktora turističke zajednice, a gradonačelnika moram pitati. A do, pa gradonačelniče, hoće biti šta za? A bit će, pa kad nije bilo, jel tako? Hvala dragom Bogu. Pa rekao sam već u prijašnjoj najavi da tamburica može zaista sve, ali Dejane, hoćemo li sad malo izvorima se vratiti, tradicionalna glazba? Ja znam kad su mi ovi iz Crkvara dolazili uvijek, rekli su, mi ti imamo od slavonskih kola presjekaču. Ja kažem, može, nije tako često i sad naš Dejan će ravnati, ko je Ivan Ivančan i Stjepan Stepanović. Tako je, da, autori su, nisu autori, nego su obradili to tradicionalno slavonsko kolo, a ne smijemo plesati kolo jer epidemiološke mjere nam to brane, ali dlanovima se možemo poslužiti, zapljeskati i evo, što ćemo reći, tamburaški orkestar tamburaškog društva Dora Pejačević iz Našica. Ovi moji prijatelji tamburaši zaslužuju da ih po imence nabrojimo. Kiša nam to dopušta, rekla mi je Marina, Branko može, ako kiša ne padne. Kiša nije pala, hvala dragom Bogu. Pa evo da krenemo. Prve bisernice. Barbara Bistrović, Toni Tomljanović, Lana Prišić, Lea Resler. Druge bisernice. Lucija Tavić, Petar Palfi, Lana Majdenić. Treća bisernica. Mihael Suk, Ante Stošić, Ivor Papučić, Hana Rilko. Prvi bračevi. Mihaela Suk, Luka Nađ, Ana Marija Markovčić, Filip Jurić. Drugi brač. Bruno Zahirović, Marko Knežević, Božena Černava i Tara Rilko. Treći brač, Matej Brataljenović, Filip Ćurić, Nina Papučić, Andrija Laslavić, Andreja Rajs. E-brač, Marta Blagojević, jedna ali vrijedna. Čela, Ivan Vrekalović, Toma Blagojević. Bugarije, Karlo Makaj, Antonio Katavić. Berde, Dražen Koprivčić i Luka Baričević. I Dejan Kopri. E, da znate sad moju pjesmu odsvirat, sad ja zapjevam, ali bolje da ne pjevam. To ćemo u Našicama za Kirvaj. A evo što ću reći, hvala vam lijepa, bilo je predivno. Ja vjerujem da smo mi Našičani bili ponosni da smo dobili prigodu ovdje u Klovićevim dvorima pokazati što znamo tek maleni dio iz prebogate riznice onoga što čuvamo i što želimo predstaviti brojnoj publici, ne samo ovdje u Lijepoj našoj, nego čuli ste to, proputovali su gotovo sve evropske države, s ponosom predstavili našu tradicionalnu tamburu, ali i iskazali sve mogućnosti tambure kada je glazba u pitanju. Još jednom poželimo im još 100 godina, pa eto, ako ništa drugo, vidimo se također i na memorijalu Dore Pejačević, koji oni svake godine organiziraju. Eto, još jednom, hvala vam lijepa i neka vas dragi Bog čuva. Već pokupili tamo, paši se.